ona iz SDS-a povlači prijedlog zakona koji stavlja na dnevni red. Druga stvar, potpuno neopravdano, mimo procedura, Dragan Čović je dozvolio da ovaj položi zaklet, to nije mogao da uradi. Druga stvar, sada su vidjeli, kao evo imaju sad nekog svojih dvojica poslušnika. Sada on je dao alibi SDA. A usput, naravno, napadajući vlast Republike Srpske, koja je SNSD je podržao taj prijedlog i uvrstio dnevni red. A on ga ne možete vi to povući iz dnevnog reda.